Prije svega ovdje se naglašava važnost prevencije i to ne bez razloga jer brojke u Hrvatskoj nisu dobre. Naime, u Hrvatskoj godišnje oboli više od 300 žena i više od 100 ih umre. Stručnjaci kažu da je to nedopustivo jer imamo najbolje oružje u borbi protiv raka vrata maternice, a to znači zapravo besplatno cjepivo protiv HPV-a za učenike i učenice 8. razreda osnovne škole, ali i nacionalni program preventivni za sprječavanje raka vrata maternice. Dakle, poziva se sve žene da idu na redovite ginekološke preglede, a roditelje da cijepe svoju djecu, dakle i dječake i djevojčice. Ovdje je bila i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović koja je pozvala sve žene također da idu na redovite ginekološke preglede, ali i roditelje da cijepe svoju djecu, što je, kaže, i sama učinila. Dan Mimoza ovdje na Cvjetnom trgu danas obilježava se do 14 sati, dakle do tada možete doći, uzeti letke, informirati se, ali i razgovarati s liječnicima. Poslušajmo izjave. Ja sam kao majka, moram reći, svoje dijete cijepila protiv HPV-a i pozivam i ostale roditelje da to učine. To ne znači da će dijete stupiti u spolne odnose. Međutim, kod HPV-a je stanje takvo da se on prenosi vrlo lako, vrlo je raširen i doista se treba pobrinuti ukoliko postoji prevencija da se ona na vrijeme uzme. Žene i muškarci, educirajte se o tome, kao što sam rekao, kako se možemo zaštititi od infekcije humanim papilomom virusom, kako se možemo cijepiti, a ono je besplatno za osmašice i osmaše i naravno redoviti odlazak na ginekološke preglede.